Nisam siguran da je propucan, osim ako se nije sam ranio. To je prvi auto koji se valjda pokušao samoubojstvo. To je bilo prije mjesec dana. To znate, ne znam. To su jedne novine objavili, to vam ja kažem, jer kao predsjednik imao sam uvida u neke elemente, imam informacije. Dakle, to što se dogodilo, a Bog te pitao šta se dogodilo, je bilo prije mjesec dana. E sad, kako se taj metak nije pretvorio uslijed djelovanja kalcijevog karbonata u biser, pa bi vrijedio više od automobila, to ne znam. Ali gospodin je odmah dobio blindirani auto. On to voli. On to